Na današnjem meniju je proso sa blitvom, špinatom i porilkom. I za prilog imamo meso, znači na ulju i mrkvi. I imamo još tri vrste salate. Znači, odemo na tržnicu i tražimo ljude, ako nam žele besplatno dijeliti koji komad voća ili povrća, jer kažemo da smo znači ovdje sa filozofskog fakulteta i da kuhamo ručak. I većina ljudi se odazove i da nam hranu.